Ovaj video omogućuje vam Taksi Cameo. Dobar dan! Ja sam Jozef K., djelatnik Ministarstva obrazovanja. Vrijeme je da provedemo jednu anketu u jednom dječjem vrtiću jasličke skupine. Dobar dan! A da! Dječji vrtić. Halo! Halo! Dobar dan! Dobar dan! Pri telefonu je Franc K. iz Ministarstva obrazovanja, športa, poštovanje. Dobar dan, Marija iz telefonu. Iz grupe trčim, pa dok izađe malo. A, kako su dječica? A, dječica turbo vesela. Ima i koji spavaju, koji ne spavaju, svašta ima. Koliko dječica je u vašoj grupi? Je li to mješovita grupa? Grupa a ja imam jaslice, oni sad spavaju. Tako da imamo tri skupine. A vaša je? Moja je jaslična skupina. Recite, jesu li to, možete li vi slobodno reći, gospođo, kako ste rekli, Marija? Da. Jesu li to mali Isusići? Mali Isusići, od godine do tri jasličara ima je tako. Dobri su, svi su dobri, baš yes. Ovi nema. Recite, nema ima li voda. Neke u kojem možda radimo jednu anketu sa vrtićima, ja kao zamjenik tajnika ministra obrazovanja i športa, ima li netko možda od te dječice u kojima možete vidjeti novog Judu? Ne? Halo? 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 Da? Recite. Evo, imam jedno pitanje još. Da li netko od te djece pokazuje znakove da drugu djecu jako voli? Uglavnom, svi se vole međusobno, svi su prijatelji. Da li... Svi su... Recite, da li... O čemu se radi? Da? A kako se zovu djeca? Kako... Najčešće ime, koje je najčešće ime? Najčešće, svi su različiti, nemamo duple. Imate li možda nekog Adolfa? Nema. Sadam? Ne. Eichmann? Ne znam, o čemu vi... Ja se šalim, gospođo, ja sam duhovit. Vidim. Po svim istraživanjima koje smo radili, recimo u jednom vrtiću, u malom mjestu Vlostorastok u Rusiji, u da? Vrtiću jasličku skupinu 1954. godine krenuo je maleni dječak Vladimir Putin. A? Tada je teta Svetlana već u njemu vidjela liderske sposobnosti, da? Stvarno? Ma da. I tako da mi iz ministarstva radimo sada jedno istraživanje gdje će tete iz svih vrtića u Hrvatskoj probati naći nove lidere. 1922. godine u malom mjestu Zagorja teta Marija prepoznala je malog Franju. Aha. Rođen 14.5. pokazao je liderske sposobnosti. Znate li to? Ne. Da li znate da je 10.3.1947. godine rođen u jednom malom vrtiću u Afganistanu mali, vjerovali ili ne, Bin Laden? Mali, slatki Bin Laden koji je rođen sa bombom. Da? Halo? Da? Ima li takve djece u vašem vrtiću? Nema takvih. To je dobro. Hvala vam. Bog, pozdravljam vas, Franc K. Doviđenja. Halo? Dobar dan.